Poštovani gledatelji, dobre večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Druga šansa i još bogatije kolo s dobicima i dalje čekaju na vas u našem studiju. Vrtnjom kola možete osvojiti do 100.000 eura. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, još uvijek imate priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 9. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 26. kolu jackpot je 114.272 eura i 19 centi. Napominjemo, dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. Odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo izvučene brojeve. 1 2 3 2 6 4 Dobitna kombinacija u igri Joker je 1 2 3 2 6 4 Čestitke sretnom dobitniku iz Zagreba koji je u igri Eurojackpot osvojio dobitak 5, veći od 205.000 eura. Evo nam i prvog broja. 31. Osam. 25 21 11 10 18 I dopunski broj je 16. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 8, 10, 11, 18, 21, 25, 31 i dopunski broj je 16. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Igraj sve ili ništa svaki dan. I pogodi sve kao ja. Ili fulej kao ja. Jer dobitno je. Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan. Za sve ili ništa. A, i žena mi kaže da proba malo neke akcije. Ali ja to uvijek ziheraški. Iskoristi najbolje koeficijente i postani doktor Zicer. Legenda, majstor i inspiracija. Čing, čing. Krobet. Odigraj srećku Parkovi Hrvatske i osvoji do 100.000 eura. Kupnjom srećke doniraš za očuvanje parkova prirode i nacionalnih parkova Hrvatske. Srećka za tebe, srećka za prirodu. Hrvatska lutrija. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena kao ni 6 plus 1, ali zato imamo dva dobitka šestice. Čestitamo sretnim dobitnicima. Druga šansa uplaćena je u Rijeci, prodajno mjesto Hrvatska lutrija. Pogledajmo što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot od 120.000 eura. 6 plus 1 je 50.000 eura, a sedmica iznosi 1.000.000 eura. Sudjeluj u nagradnoj igri dvostruka prilika. Bilo koju srećku od 5 eura ogrebi, prijavi se i romobil ide tebi. Više na Lutrija.hr. Ugodan nastavak večeri, lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u devetom kolu u emisiji Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 8, 10, 11, 18, 21, 25, 31 i dopunski broj je 16. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot od 120 tisuća eura. 6 plus 1 je 50 tisuća eura, a sedmica iznosi 1 000 000 eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav.